I vidite sad situacije, znači ja sam se ovdje lijepo parkirao, vozio normalno, dijelio pakete i dođem i sad ja ne mogu dalje, razumiješ? Parkirala se ova druga firma. Ja zovem ovog vozača, hajde bolan, moram da idem. I znate šta mi je rekao? Kaže, ups. Dobro jutro, dobri ljudi, dobrodošli u još jedan video o DHL-u. A u današnjem videu ćemo da pričamo o becirku. To jest danas ću da vam objasnim šta je to zapravo becirk, odnosno kako on izgleda. I mislim da je ovo jako bitno za one koji namjeravaju da dođu ovamo da rade i vjerovatno ih zanima kako izgledaju otprilike te ulice po kojima će da dijeli pakete. Eto, toliko što se tiče uvoda. Sada idemo da vam to malo pomalo onako lagano objašnjavam detaljno, da vidite eto, kako izgledaju zgrade, kako izgledaju ulice, kako se snalazimo za parking i tako dalje. Evo, završio sam utovar, imam 160 paketa, ali to nije bitno, mislim jest bitno zato što nije to sad neka brojka da neću imati vremena da vam pokazujem kako izgledaju te ulice. Uglavnom, na samom početku mislim da je bitno da definišemo sam pojam becirka. Becirk u prijevodu bi bilo kao region ili kvart, ili možda najbolje da kažemo da je to zapravo skup od nekoliko ulica u kojima vi kao kurir dijelite pakete. Eto, to bilo otprilike to što se tiče samog definisanja riječi becirk. Ali recimo, evo na primjer, ukoliko ste iz Zenice i radite, ne znam, samo Blatušu, znači vaš becirk je Blatuša i to je to, nekoliko ulica naravno. Ili recimo ako ste iz Sarajeva radite, ne znam, Maltu, Čengić vilu, ali ne sve ulice, znači to uglavnom bude jedna veća ulica, duga neki možda 700-800 metara, nekad i više naravno, i plus neke uličice koje sjeku tu veliku ulicu i to otprilike bude vaš becirk i to je to. Eto, mislim da je otprilike jasno šta znači becirk. A što se tiče mog becirka, za kojeg sam se izborio nakon možda 8 mjeseci rada u ovoj firmi, to je becirk broj 13 i ja zapravo imam, baš kao što sam rekao, znači jednu veću ulicu, duga je neki, po mojoj procjeni, 700 metara, gusta poprilično i pored, odnosno u tu ulicu se ulazi, odnosno granjaju se, odnosno sjeku tu glavnu ulicu neke druge manje uličice koje također spadaju pod moj becirk, tako da ja ukupno imam otprilike tu jednu veliku ulicu plus 6 ili 7, zavisi 6,5, pošto ima jedna jednako pomala otprilike, 6,5 ulica, znači manjih. I to je to. A sad ću vam pokazati kako to zapravo izgleda u stvarnosti. I evo upravo ulazim u svoj becirk, tačnije u onu najveću ulicu. I evo sad ću vam pokazati otprilike kako ona izgleda i koliko je zapravo duga. Evo znači tu je ova ulica, Gustav Heinemann Ring. I onda znači ja samo idem ravno i dijelim pakete na jednoj strani i na drugoj strani. Evo znači ulica izgleda otprilike ovako. Izgleda lijepo. I jedna prednost ove ulice jeste to što na obje strane, kao što možete da vidite, nalazi se pješački ovaj dio, trotuar i biciklistička staza, koje ja naravno koristim za vožnju kada dijelim pakete, jer lakše mi je dostavljati pakete sa te staze nego da ja stajim ovdje na cesti, smetam narodu i da onda nosim pakete skroz recimo tamo. Znači evo, i dalje se nalazimo u istoj ovoj ulici, vidite otprilike koliko je ona duga. I nije sad da imam pakete recimo na svakom broju, nekad imam na, ne znam, 3 za redom, pa onda 5 nema ništa i tako dalje. Ali recimo u ovoj ulici uvijek imam nekih 70-80 paketa. Nekad i 100, zavisi koliko paketa ukupno ima.
znači evo još uvijek traje ta ulica. To je ta znači glavna ulica. Ovdje lijevo vidite granase sa jednom drugom ulicom koja je također moja i nju rješavam, ali ona je manja od ove naravno. Pardon. Evo. Vidite kako to izgleda. S tim da je danas jako lijep dan i sve to izgleda jako lijepo i djeluje kao da je fino dijeliti pakete, međutim nakon pola sata lijetanja više ne vidite nikakvu ljepotu. Evo znači još uvijek traje ta ulica. Evo. Znači duga je poprilično, kažem vam nekih 700-800 metara. Ovdje se također grana sa drugom ulicom koju mrzim, tamo. I onda se, ovdje se ne završava, ovdje se grana sa drugom ulicom koja je također velika i dio te ulice ja zapravo odrađujem. Nećemo još tamo, prvo ćemo da prođemo ravno još ovu istu ulicu, znači Gustav i dalje traje skroz gore ovako, ali ne idem ja do kraja, nego još mali dio pokrivam, to jest ovamo sa strane ovaj lijevi dio, tu se uglavnom nalaze neke firme i tu također dolazim i dijelim pakete i to rješavam uvijek ovako s početka. Znači to mi je glavni dio za odraditi, odnosno prvi dio koji odrađujem svakoga dana. Više sam naučio sve na pamet. I ko izlazi i kome paket dajem i koja je firma i sve. Eto. Evo znači ovdje, s tim da me sad smeta ovaj crveni kombi, nešto se ovdje radi, tako da ja ću odmah ovdje da smotam i da dijelim prve pakete. To je to. Idem ja malo dijeliti ovdje pakete, pa ću vam se poslije ponovo javiti sa drugom ulicom. I evo upravo sam završio firme, nije tu bilo nešto puno paketa, danas nekih 5-6. I sada idem dalje, znači ne idem rješavati prvo ovu veliku ulicu, nju radim zapravo drugu. Prvo rješavam ovo pola ulice što imam ovdje, ovaj dio, sad ću vam pokazati kako to izgleda i to zapravo rješavam prvo zato što mrzim taj dio i nekako volim da ga se odmah riješim i da ne razmišljam više o njemu. Eto, sad ću vam pokazati zašto mrzim taj dio. Evo znači, ponovo dolazimo u ovu drugu ulicu koja se grana sa našom. Ovaj neće da prolazi iako ga puštam, ali svejedno. Pustit ćemo ovu gospođu da prođe. Idemo dalje. Znači ovdje imam ovu stranu ovamo, tu su parni brojevi. Evo, tamo. I na ovoj strani imam neparne brojeve. I to mi je zapravo najmrži dio zato što puno moram da hodam i da vozim ove zakare sa sobom. I to je to. Sad ćete vidjeti šta ja moram. I ovdje, znači, uvijek bude gužve. Vidite, vi ima ovdje i auta, ovdje ima neki centara, trgovina, tu je i crkva, pa narod se okuplja. Tako da ne volim baš ovdje da radim zbog te gužve. Ali šta ja uradim? Odem ovako ovamo na ovaj trotoar, na biciklističku stazu. Ovako lijepo se izravnam. I onda se malo povučemo u rikverc. Ovako. Ima tu kamerica, vidite, sve vidite šta se zbiva iza vas. Idemo malo nazad. I ja ću sad lijepo da se smjestim. I onda ću da uzmem zakare i da dijelim pakete. Evo ovako još malo. To. Znači ima dovoljno prostora da s ove strane prolaze i biciklisti, a i pješaci. Tako da to je to. Idemo sada da tovarimo pakete. Mislim, ja ću da tovarim, a vi možda ćete da gledate, a možda i nećete. Uglavnom, to je to, idemo raditi. Evo ga, vidite kako to izgleda sad.
Znači na jednu stranu idu ovi brojevi od 75 do 85, a na drugu idu 87, 89, ima tu još 90 i nešto, tako da nije to baš tačno. I evo otprilike kako to izgleda. Znači ja se nalazim otprilike ovdje, ja ću sad ući, idem ovako dole, podijelim to i onda idem okolo ovako i vratim se na početak. I to je to što mrzim kod ovog dijela ovdje. Sad ćete vidjeti kako to izgleda u realnosti. Znači to je ta zgrada. I sad treba da idete ovako kroz ovaj tunelčić. Ali vi kada tek počnete da radite ovaj posao, vama to sve bude komplikovano i vi se ne možete snaći. Međutim, poslije kada naučite, onda vama to bude lakše. Vidite kako je lijepo ovdje također. Prelijepo unutra. Isto da više niste u gradu, nego da ste u nekom parku. To je jedna stvar koja mi se sviđa ovdje u Njemačkoj. I evo ga prvi ulaz. Idemo dalje. Sada ovako dalje. I onda recimo jedna od stvari koja vam se može desiti, a koja će se meni sada vjerovatno desiti, jeste da vam paketi ovako krenu spadat, jer vi to niste lijepo stavili, pa vi to morate ponovo lijepo sve da ispravite. Ali to je sve zbog ovih kesa glupih koje mrzim. Ali ne mogu se nagledati ovog parka, znači ovdje ću vjerovatno da napravim jednu pauzicu od 2-3 minute, zato što je prelijep dan i ovdje je prelijepo i mogu lijepo da odmorim. Eto, to je ta zgrada, to su ti ulaze. Evo već, znači, otprilike 3-4 dana za redom dolazim, dijelim ovdje pakete i uvijek ovaj lik samo sjedi na ovom čudu, vozika se i ganja ovo lišće. Dobar mu posao, nema šta. I haj ti sad budi pametan, znači imam ablage, tu je onaj paket što samo ostaviš pred vrata, tako ljudi traže. Izvonim jednom komši, drugom komši, treći, nikog nema, razumiješ? I na kraju četvrti otvori od meni vrata, kad izlazi žena, kaže, je li to za mene? Rekao, nije za komšiju, morao sam nekom pozvati. Nemoj meni zvonit, ja imam džukelu, razumiješ, on je bolestan, ti kad pozvoniš, on odmah skače. Eto, ja znam da ti imaš džukelu. Tako da, morao sam odmah ovako da sjednem i da ispušim jedno, jer iznervirao sam se. Šalim se, naravno, nisam se iznervirao, pa šta me briga, uđe ovako, izađe još lakše i to je to. A ja? Sad, znači, treba da idem na ovu stranu, ovdje pred ove crkve, da se zavlačim ovamo. I tu, naravno, zbog 3-4 paketa gubim 10 minuta. I gore isto imam jedan paket, u stvari 2. I ovdje 2. Eto. Naravno, ti dođeš i ti ljudi nema kod kuće. Tako da sad ide na filijalu, pa nek se oni zafrkavaju s tim. Ajmo, prvi, krećemo ovaj najdalja. Idemo, opa. Evo. Ovako, i on sad ima pismo, odnosno ona. Sad će da ide i da traži svoj paket u filijali. I ja zbog nje gubim vrijeme, zato što nema i nije nešto malo da ima blage, da ja zvonim komšijama i da se svađam s njima. Tako. Evo, znači, završio sam ovaj dio i ovaj gore pored crkve.
I sad mi ostaje ovamo parni brojevi, znači od 80 do 98. Šta ću raditi? Sad ću lijepo ovamo lijepo izmotat, popet se ovdje i onda ću samo ovako do ulaza izbacivati pakete i ići skroz dole do kraja. I onda idemo u onu veliku ulicu. Sad ću ja vama pokazati kako se to radi. Znači, prije sam ja bio fin vozač, sve sam nešto po nekim pravilima, a poslije se promijeni čovjek, poslije skontaš da je najbolje da budeš bezobrazan. No hajde, pustit ćemo ovog čovjeka zašto vozi BMW-a, treba ispoštovati to vozilo. I onda ovako zamotamo. Kršimo sva moguća pravila, nema nikakvih znakova, nema ništa. I lijepo ovamo se popnemo na trotoar. I naravno morate da pazite da ne zgazite nekog, jer uvijek ima ljudi koji šetaju kao što je ova gospođa. Ali ispratit ćemo je, ako ona ode, ja lijepo idem polako i stanem ovdje pored ovog ulaza i budem jako blizu da izbacim paket. I tako ću raditi i dole. Sve do otprilike ovdje negdje se završava ovaj dio i onda motam desno u onu veliku ulicu. Evo, riješili smo 80-ku. Sada ću samo malo da se pomjerim dole. Neće dok ne ubaciš u brzinu. Evo ovako. Vidite, odmah ovdje imam sljedeći ulaz. Ali ja ću se još malo pomjeriti, zato što trebam ići i tamo. Nositi još za 84-ku i 86. To je to. Uvijek moraš gasiti ovaj kombi, vat ključ. Jer ako se zaključa sam od sebe, onda nije dobro. Evo nam 82 i dole su još dva broja, pa ćemo onda nastaviti dalje. I onda uvijek bude jedan broj koji je onako malo zabačen. Kao što je u ovom slučaju 94, pa moraš da hodaš. Ali nije mi baš nešto, Bog zna, mrsko provodat tamo, jer ponovo ima ovaj prelijepi parkić. Tako da bukvalno odmorim oči na par sekundi. Vidite kako je divno. Kao da ste na drugoj strani grada. I sad naravno, u 90% slučajeva ovih ljudi neće biti kod kuće, ali hajde, vidjet ćemo. I bio sam naravno u pravu, nisu kod kuće. U tom slučaju znate vrlo dobro šta se radi, a ja. Idemo laganin, filijala, odlično, dolazimo poruka još bolje. Da vidimo ovaj drugi. Hajde, hajde, porukice, porukice, porukice. Porukica. Nema poruke kod ovog. Ali nema ga kod kuće. Dobro. Evo sad ću da vam pokažem kako sve to izgleda iz zraka. Znači evo dole kombija. I evo to je ta ulica. Znači rješavao sam prvo ove zgrade ovdje, pa sam se onda vozio ovako to. Imam evo ovdje još jedan broj. I onda ulazim ovamo u ovu ulicu. I to je to. Znači što se tiče ove ulice, imam još samo ovaj jedan ulaz ovdje. Evo ovdje. I onda idemo u sljedeću ulicu. A evo ovako kombi izgleda iz zraka. Eto, da znate. Evo upravo sam završio ovu ulicu koja mi je najmrža, podijelio sam nekih 35 paketa od prilike manje više, ali sam izgubio puno vremena tu. Međutim, sada će to da ide puno brže, jer sada ulazim u ovu najveću ulicu i onda je tu samo stani, izbaci paket, vozi dalje, stani, izbaci paket, vozi dalje, stani, izbaci paket, vozi dalje, sve tako. Eto. Evo ga, znači,
sad ćemo lijepo ovamo, pa ćemo da smotamo desno i tamo ćemo da dijelimo pakete. Kao što možete da vidite, to je ona velika ulica, evo je Gustav Heinemann Ring, to je ona što sam vam je pokazao na samom početku. Idemo. Ima ovdje malo i ovih grana, ali dobro je to sve. Vidite kako je lijepo široko. Znači ljepota. Zašto bi se ja patio ovamo? Stvarno nema smisla. Ajdemo. Evo ovdje ćemo stati i početi ćemo da dijelimo pakete ovako. Znači tu je prvi ulaz i onda idemo dalje. Uvijek tu ima i tih zavlačaka kao što je recimo ovdje. Uđe se tamo, ima tu još nekoliko brojeva, ali nema veze, dobro je to sve. I evo otprilike pola prve strane najveće ulice sam riješio. Imam još 106 paketa i pretpostavljam da možete da čujete kroz moj glas da mi je ono omrzlo. No, hajde, šta ćeš? Mora čovjek da radi. Hajde, bar je lijepo vrijeme, to mi je nekako. Evo vidite, tu smo se uparkirali. Znaš kako to lijepo izgleda, moćno, rekao bi čovjek, tu je neka ozbiljna firma. A ono DHL. Evo vidiš, da sam sad na cestu parkirao sad, smetao bih ovom autobusu. A ovako kad stanem ovdje, znači ne smetam nikom, vidite, mogu ljudi prolaziti s ove strane, a mogu ljudi i bicikla da prolaze s ove druge strane. Naravno, mogu sam ja to još bolje parkirati, ali ne treba onaj komplikovati. Idemo dalje. Sve do medalje. Ali morate biti oprezni kada vozite ovako, jer uvijek može da bude ljudi. Tako. To volim. I idemo laganini. Znači prvo radimo desnu stranu, neparne brojeve, pa se vraćamo ovamo na lijevu stranu i rješavamo parne brojeve. Da. Evo ovdje ćemo parkirati, ali nisam jedini, vidite, ima ovdje i drugih vozila. Neću ove ljude da snimam, da ne kažu da sam bezobrazan. Ali evo vidite, ima ovdje parkiran jedan Audi. Idemo sada dalje. Riješio sam ove ovdje dijelove, sve. Tako da sad ovdje se križa ovako jedna ulica koju treba da radim. Ali to ću da preskočim, prvo ću da završim ovu do kraja, pa ćemo onda da idemo dalje. Sada ćemo malo da se provozamo normalnom cestom, da vidimo kakav je osjećaj. Opa! Znači sad ide ova zgrada koju upravo gledate, ali je ulaz sa ove ovamo strane. To jest ulazi od 21 do 27. I tu moram, znači, ovako lijepo da se parkiram ovdje, da uzmem zakare i vozim tamo. Ali ćemo sad prozor ovako da riješimo kako bi autobusi mogli da prolazi. Mislim, mogu oni svakako leti. Hajde, Bolan, vidiš da stojim, šta galamiš? Aj, električnog ovog čuda. Evo, na primjer, ovaj paket, vidite, tu je sad neki namještaj, nešto. I na njemu piše ovdje 20+, znaš. Ali nekoliko 20+, znači, to može biti 30+, 40+. A ovo je, boga mi, preteško, vidite da se ne pomjera kad ga šutam.
Tako da i ovo je što stvarno mrzim u ovoj firmi. Fuj. Završio sam evo cijelu ovu neparnu stranu. Ostalo mi je još 88 paketa i sada ću ovdje na ovu klupu da sjednem i da odmorim. Tako. Oj, kako je lijepo sjest. Znači, tako to izgleda. Svaki becirk ima jednu veliku ulicu koja vas onako slomi, ali kad je odradite, odradili ste pola paketa, pa i više. Sada je red da radimo ove parne brojeve, znači to su sve ove zgrade ovamo na lijevoj strani. Evo ga, i tu ćemo opet da se popnemo ovamo na trotoar i da dijelimo pakete. Ajde, pustit ćemo ovog da prođe. I onda ovako samo zamotamo. Evo ovdje ćemo morati malo rikverc. Tako. Ćemo naprijed. Evo ovako fino. Parkiramo se, rješavamo ovo ovamo i idemo skroz gore. Evo, završio sam i drugu stranu, znači parnu. I odmah sam spao na 50 paketa. Znači, kad završite ovakvu veliku ulicu u svom becirku, riješili ste više od pola posla. Tako da ostane mi još 50 paketa. I to je to. Sad, znači, idem da odradim jednu ulicu koja se preklapa s ovom. Na kraju je ove ulice. Hoćemo onda da to sredimo, tu imam nekih možda 15-20 paketa i onda mi ostanu još 1, 2, 3, 4 ulice, ali to je sve sitno. I to će biti to. Gore. Moram ja to vama pokazati. Znači, ovog dijela se sigurno sjećate, ovdje smo prve pakete dijelili, evo one crkve. Znači, imam također i ovu ulicu ovdje, ali nju ću ostaviti za kraj. Jer hoću prvo da riješim ovu ulicu koja je također malo teža, pa ćemo onda rješavati dalje. Dobro. I evo, znači, malo pomalo, kao što možete da vidite, i sunce zalazi, ubrzo će i noć. Sad, od kako se vratilo ovo vrijeme, vrlo brzo padne noć, pa bukvalno kući dođete kada je potpuni mrak. Evo ga, znači, sad ćemo ovdje lijevo da smotamo. I ove sad ovdje ulice uopšte ne pripadaju meni, znači to je već jedan potpunosti drugi becirk. Ali sad ćemo se mi vratiti. Ovaj mali se malo prešao, ali dobro je to. Pratim ja sve, ništa ti ne brini. Vidiš da i kameru imam, znači sve snimam i gledam i ne može mi ništa promaći. Evo još Čiko s bebom. Ovaj naš 100%, vidim se na faci. I kako hoda. U jednoj ruci dijete, u drugoj flaša. Razbacao se. Ma naš, znači 150%. Evo vidite, znači ovo je početak one moje velike ulice i ja taj dio uopšte ne radim, nego radi evo drugi kolega. Tu je s kombijem.
i moj dio počinje tek ovdje nakon nekih 50 metara. Ali ova ulica je moja, evo je. To je to, duga je nekih 200 metara, možda manje. Na obje strane paketi idu i to je to. Vidite. I u ovom dijelu se zapravo nalazi meni najdraži dio mog becirka, odnosno najljepši dio zgrada gdje bi ja zaista volio da živim. Pokazat ću vam to malo kasnije. Evo ga. I ova ulica riješena. Nije ulica kojoj se radujem. Ali recimo jedna prednost ove ulice je u tome što ovdje se nalazi Aldi. Vidite. I onda kad ti nešto zatreba da sebi kupiš hrana, pića, kafa, sve možete tu da nađete. Evo ovdje ćemo se vrnuti, pošto je ovo slijepa ulica. Pa ćemo onda nazad, idemo odraditi još jednu ulicu. Odnosno 2 ulice, 3, 4 ulice. Ali samo jedno od toga mogu nazvati ulicom, ovo ostalo, ma ne znam, nisu to ulice. To je to. Sad ćete vi vidjeti. Znači, evo, sad ja idem i vidjet ćete otprilike koliko je to meni zapravo daleko. A ja. Evo. Idemo ovamo. Ovo je ta ulica koju sam sad radio. Evo. I ovdje dolazim do one velike glavne ulice sa najviše paketa. Ali nju smo riješili tako da nema stajanja. I sad ćemo lijevo. Evo. Idemo ovamo. Do kraja. Ovdje narod izlećava. Opasno je. Ali hej, sve je dobro dok ja ne izletim s kombijem neko. A nadam se da neću. Evo ga. Pravac. Idemo ovako. I sad će ovdje da bude sljedeća ulica. Još ćemo malo dole. Vidite koliko je duga ova velika. Znači, kažem vam, ima jedno 700-800 metara. Ali sve u svemu lijep je ovo becirko. Tiho je nekako, mirno. Nisam gore u gradu, nego sam ovdje. Ovo u stvari pripada Neuperlafu, ko se razumije u dijelove Minhena. To je to, evo je, znači, sad nastavljamo ovu ulicu. A vidite tamo u pozadini one crkve, znači ona prva što sam i radio je tamo negdje dođe. A ja, sad ćemo da počnemo odavde. A sljedeća ulica, znači ova se ide ovako i još malo ovako desno ovdje, a ova naredna ide ovako i još ovamo ima jedna i ovamo jedna, ali to je samo po zgrada sa 3 ulaza i to je to. Evo još uvijek sam na ovoj prvoj ulici. Evo ovdje ću sad da vam objasnim. Znači ovo ovamo što ide, to mi je ta jedna ulica, normalna ulica. I sad imamo ovdje ovu zgradu ovdje. Tu ima možda nekih 6-5 ulaza i to je u stvari jedna ulica. Na ovoj drugoj strani također su brojevi od iste te ulice, samo parni. I onda kad dođem tu gore, ovamo imam 20 metara i to je u stvari jedna ulica. I ne samo to, znači iza toga imam još ovako odnosno jednu zgradu sa 2 ulaza i to mi je kao još jedna ulica. Eto, otprilike izgleda tako taj moj becirk, ali da vam bude jasnije, sad ću ja to vama na karti pokazati da vidite tačno kako to zapravo izgleda.
to bi bilo otprilike to. Pošto pada noć, morat ću da završim ovaj video. Nadam se da vam je sad jasnije šta znači kad neko kaže da li imaš becirk ili nemaš. Znači kad imaš becirk, imaš ovakve ulice kao što otprilike i ja imam i to bi bilo otprilike to, znači ništa specijalno. I sad vi eto možete da procijenite da li je to ok, da li se može dijeliti puno paketa u tom jednom becirku ili ne može. Eto, to je bilo to, narode, vidimo se ponovo u nekom drugom videu, ponovo će da bude o DHL-u, ne znam o čemu tačno, ali to će meni neka ideja, ja ću onda skontati o čemu da snimam. Bilo kako bilo, vidimo se ponovo za nekoliko dana, do tada budite mi zdravo, a ja idem dijeliti pakete.